Hrvatske svjetske igre. Amatersko je to sportsko natjecanje na kojem sudjeluju Hrvati i njihovi potomci iz cijeloga svijeta, a čije će se četvrto izdanje održati od 18. do 22. srpnja ove godine u Zagrebu. Projekt neslužbeno nosi ime Krolimpijada, olimpijske igre s hrvatskim predznakom. Ovogodišnje igre okupit će najveći broj sudionika do sada, više od 900 natjecatelja iz cijeloga svijeta te 150 natjecatelja iz Hrvatske. Očekuje se preko 1000 mladih iz 32 zemlje svijeta. Neke dolaze po prvi put u zemlju, Hrvatsku, da je posjete. Interesantne su zemlje da dolaze mladi iz Tanzanije, Angole, Brazila. Ove druge latinske zemlje su više manje uobičajene. Očekujemo da se dobro provedu, da upoznaju svoju zemlju svojih predaka, da upoznaju kulturu. Mi u svim zemljama imamo svoje predstavnike, tako to je interesantno posebno za treću, četvrtu generaciju, za Latinsku Ameriku, Sjevernu Ameriku i Australiju. I oni u svojim klubovima, oni su najčešće povezani preko crkve, jer crkva je imala veliki utjecaj da se sačuva jezik i kultura odakle dolaze, i oni su, možda ne znaju hrvatski jezik, ali znaju pjevat na hrvatskom jeziku, znaju molit na hrvatskom jeziku i znaju, osjećaju ljubav prema domovini na hrvatskom jeziku. U organizaciju Hrvatskih svjetskih igara uz Hrvatski svjetski kongres uključio se i Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Cilj igara je kroz sportska i kulturna druženja povezati mlade Hrvatice i Hrvate i dati im poticaj za njegovanje hrvatskog identiteta u zemljama u kojima žive i jačanja hrvatskog zajedništva. Hrvatske svjetske igre otvaraju vrata i mnogim drugim konkretnim inicijativama i projektima, kako obrazovnim, kulturnim, tako i gospodarskim, rekao je Zvonko Milas. Ja vjerujem da svi oni koji dođu u Hrvatsku, pogotovo oni koji dođu prvi put i vide Hrvatsku u njenoj puninu, vide grad Zagreb, sve ono što grad Zagreb nudi, upoznaju ljude. Dakle, spomenuo sam veliki broj volontera iz Republike Hrvatske, dakle i cijele Hrvatske, koji će sudjelovati na svoj način, dakle koji će biti potpora, pomoć svim tim mladim ljudima, dakle u cjelodnevnom, da li je to bavljenjem sportom, da li je to odlascima po gradu, da li je to u nekakvom slobodnom vremenu, i mislim da će tu stvoriti se velika, dugotrajna i brojna prijateljstva koja će sigurno rezultirati time, ono kako sam rekao, da mnogi od tih mladih ljudi upoznaši Hrvatsku, dakle posebice upoznaši je kroz njenu sigurnost. Sigurno da će potaknuti u njima i razmišljanja, nadam se i želju da jednog dana dođu ponovo u Hrvatsku, a ako Bog da, i ostanu u Hrvatskoj kao u zemlji svog, ne samo dolaska, nego i ostanka. Četvrte Hrvatske svjetske igre posebne su i po velikom odazivu volontera, kako studentskih, tako i udruga mladih, koji će, kao svojevrsni domaćini, svojim sunarodnjacima iz 31 zemlje, nastojati boravak u domovini predaka učiniti nezaboravnim. Za vrijeme trajanja igara, sudionici i natjecatelji će biti smješteni u studentskom domu Stjepan Radić u Zagrebu. Uz sportski i natjecateljski dio pripremit će se i brojni drugi kulturni, turistički i zabavni sadržaj kako bi sudionicima približili hrvatski kulturni i društveni život. Igre će se održati pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović, pod pokroviteljstvom Hrvatskog sabora te Grada Zagreba.